Evo, lijepi pozdrav svima. Kako je devetnica, evo, već tradicionalno se događa u gradu Pleternici. Mi pokušavamo svake godine podići cijelu manifestaciju na jedan viši nivo. Dakle, uz redovni program, uz redovne devetnice, 9 dana misa u 19 sati svake večeri, osmislili smo dodatne programe kojima želimo ponuditi sadržaj svim našim gostima kako bi cijeli dan mogli provesti u Pleternici i kako bi zapravo cijeli dan bio ispunjen raznim događanjima. Evo, na početku ću spomenuti, dakle, već redovni program koji se događa u našem svetištu, svaki dan u 18 sati krunica, u 19 sveta misa, a ono što je posebno je prijenos o kojem će nešto reći moj zamjenik gospodin Katić. Pa evo, kao što i sami znate, iz jedne ideje rodila se jedna velika obaveza, jedan veliki posao, a to je da smo zapravo došli do toga da našu devetnicu Gospe Suza, evo ovo će biti druga godina, prenosimo na jednoj nacionalnoj televiziji. Proteklih godina je to bilo na Facebook kanalima grada Pleternice i Laudato televizije. Meni je izuzetno drago, ja ovim putem želim zahvaliti Laudato televiziji na suradnji koju su nam iskazali na jednom ugodnom radu i vjerujem kako ćemo to i u narednim godinama uspjeti ostvariti. O samom značaju tog prijenosa u živo mislim da je bespredmetno govoriti, jer kad iz jednog malog slavonskog grada prenosite 9 dana misu na nacionalnoj televiziji, to zasigurno jako puno govori i znači i o promicanju grada Pleternice, našeg svetišta Gospe od Suza, ali i Požeško-slavonske županije. Svake godine nekako tu infrastrukturu i taj prijenos povećavamo i ja u ovom kontekstu želim zahvaliti gradonačelnici gospođi Šarić što nas prati u tom jednom volonterskom projektu i zahvaliti gospodinu kolegi Alenu Šajeru koji se prošle godine priključio mom timu, tako ću reći, u samom tom prijenosu uživo. Hvala. Iduće što radimo je, dakle, pojačavamo program za zadnji vikend devetnice od 28. pa do 31.8. Dakle, ove godine nismo imali Lida zbog epidemioloških mjera, pa smo u dogovoru sa Kulturno-umjetničkim društvom Orljava ove godine organizirali smotru folklora koja će se održati 28.8. Dakle, isto u vrijeme devetnice, ali ne remeteći program, nego zapravo u jednom zajedništu zajedno organiziramo taj dan, pa evo nešto više o tom će reći gospodin Brankovan. Pa evo, mi smo izuzetno sretni što nakon jednogodišnje pauze uzrokovane koronavirusom smo u mogućnosti organizirati smotru folklora Lidas, koja će i ove godine biti međunarodnog karaktera, jer imamo dva društva iz Bosne i Hercegovine. Smotra će se održati 28.8. u 16.00 na Trgu Bečarca. Prisustvovat će 10 kudova skupa zajedno sa domaćinom Orljavom. Dva kuda iz Bosne i Hercegovine, kud Borac Travnik te kud Crnač. Imamo goste iz Brodsko-posavske županije, to je kud Luka Ilić Orjovčanin te goste iz Međimurske županije, kud Seljačka Sloga Donja Dubrava. Osim nas Orljave, iz Požeško-slavonske županije je kud Slavonija Jakšić, zavičajno društvo kud Rama Peternica. Imamo dvije pjevačke grupe, muška pjevačka skupina Grabarčani te kud Bektež. Nakon smotre ćemo svi skupa u nošnjama u mimohodu otići do brda, odnosno na misu, te prisustvovati u nošnjama svi zajedno. Svakako bi se htjeli zahvaliti još naravno gradu Pleternici, gradonačelnici Mariji, na svoj potpori što je omogućila ovu smotru, turističkoj zajednici grada Pleternice, županiji Požeško-slavonskoj te Ministarstvu kulture. Osim spomenutoga, organizirali smo 29.8. dakle u nedjelju koncert duhovne glazbe. On će krenuti navečer iza mise u 8:30. Ove godine nam gostuju sestre Halužan koje će svojim programom upotpuniti našu devetnicu. Također Terra Panonica je organizirala poseban program prigodom devetnica. Svaki dan se radi u popodnevnim satima od 14 do 22 plus štima organizirane obilaske na koje se mogu najaviti gosti i uz redovan obilazak koji traje nekih sat vremena još dobiti i sat vremena vožnje vlakićem. Osim toga, 27., 28. i 30. prikazujemo film Gospin grad koji je snimljen pretprošle godine. Gosti Pleternice će također i za svete mise moći pogledati dokumentarni film koji prikazuje i povijest svetišta i kako je došlo do ovog što imamo danas. Otvaramo i suvenirnicu koja će također prilagoditi svoje radno vrijeme i za vrijeme devetnice raditi od 14 do 22 sata, tako da svi posjetitelji mogu navratiti, vidjeti domaće proizvode koje ćemo izložiti, prodavati i usput saznati nešto o našem gradu. I ono što imamo redovno već nekoliko godina, 31.8. uz dakle program svetišta koji obuhvaća dopodnevnim satima svetu misu za bolesnike.
bolesničko pomazanje, u 15 sati svetu ispovjed, u 16 sati svetu misu, 18 sati program djecu i mladi i 19 sati središnje euharistijsko slavlje u zavjetnu procesiju. Osim toga u gradu imamo sajam lokalnih proizvoda, Puzlu, koji održavamo isto evo zadnjih par godina, gdje pokušavamo ponuditi isto našim gostima koji dolaze posebno autobusom i autima domaće proizvode. Evo, pozivam sve zainteresirane da nam se pridruže u našem programu, pozivam sve naše domaće stanovnike da se uključe, da kao i svake godine otvore svoje kapije, da urede svoja dvorišta, da dočekamo hodočasnike na jednom lijepom nivou, a nadam se da će i ovaj program zapravo potpuniti sadržaj na našem gradu i da će svi posjetitelji imati što vidjeti u gradu Pleternici i da će osim večernjeg programa prisustovati i evo tijekom dana u svim ovim sadržajima.